Dobrodošli u Pevex, kojeg u zadnje vrijeme zovemo i mjesto sigurne kupovine. Zbog čega je to tako, pokazat ću vam u idućih par minuta. Krenimo zajedno. Odmah po ulasku u prodajni centar, na raspolaganju su vam osnovna zaštitna sredstva. Dezinfekcijsko sredstvo i jednokratne rukavice su nadohvat ruke u svim našim prodajnim centrima. Sljedeći korak je provjera vaše temperature. Temperatura vam se mjeri automatski pomoću termalnih kamera. Termalne kamere rade na principu live streaminga bez pohrane podataka. Ako primijetimo da imate povišenu temperaturu, diskretno ćemo vas upozoriti na to. Sve prodajne centre opremili smo zamagljivačima. Zamagljivači su uređaji koji pretvaraju higijensko sredstvo u aerosol i omogućuju još bolje higijenske uvjete. Prostor prodajnog centra čistimo svakodnevno visoko učinkovitim sredstvima. A sada smo otišli korak dalje. Kao što vidite, sve što radimo, radimo kako bi našim zaposlenicima i kupcima boravak bio što sigurniji. Zato bezbrižno dođite u Pevex, mjesto sigurne kupovine.